pokazali, ono što kažu, nije gorkog ukusa. Plasirali smo se na Eurobasket, još jedan Eurobasket, mislim da je ovo veliki uspjeh za crnogorsku košarku. Ko zna koje je prvenstvo veliko u nizu, ja sad ne mogu ne se sjetim zadnje koje smo preskočili, tako da sigurno da smo srećni. Kažem, veliki uspjeh koji ja mislim da tek kako vrijeme bude prolazilo će kako se zove, i mi i ljudi će biti svjesni koliko su ovo velike stvari, jer u ovom sistemu takmičenja ja mislim da smo mi bukvalno svaki prozor igrali u drugačijem sastavu, to nije ni malo lako uklopiti, igrači dolaze onako iz raznoraznih uloga, raznoraznih sistema i mislim da je stvarno veliki uspjeh i presrećni smo. Ja bih čestitao svim ovcima na ovom plasmanu, svima koji su nas podržavali, bodrili. Nadam se ćemo uživati na Eurobasketu na ljetu.